13 km. Koliko je dug put za ove iskusne planinare, tek lagana šetnja prije ručka. Ovo je naša obljetnica i naš planinarski pješački put koji smo poklonili Osječanima i organiziramo ga više godina, svake godine u isto vrijeme, prvi vikend u 10. mjesecu posvećen Međunarodnom danu pješačenja. Imamo 5 kontrolnih točaka, krećemo sa trga, idemo u tvrđu, to je druga. Treća je kod Copacabane, četvrta kod Zoološkog vrta i do Udičarskog doma idemo. Među iskusnim planinarima zatekli smo i Miroslava Bachmajera, koji se tradicionalnoj osječkoj šetnji i dugoj gotovo 4 sata uvijek rado odazove. Sigurno ste, s obzirom na staž, prošli jako puno šetnica diljem svijeta, ali Osječka je u vrhu. To je ono u srcu i to je naš tradicionalni izlet, osim Jankovačkog jubilarnog puta koji je u 5. mjesecu. Ovo je znači svakog 10. mjeseca, prva subota ili nedjelja, zavisno kako se dogovorimo, i to je to. A s planinarima rame uz rame i iskusni pješaci koji redovito hodaju u sklopu akcije Zdrav, koje je krenuo Gradskog saveza za sportsku rekreaciju. Ono što je bitno, ovaj pješački put ima i društveni značaj da promovira osječke lokalitete, da popularizira izletništvo, jer mislim da dosta i velika većina Osječana ne zna kako na domak grada imaju jako, jako lijepu prirodu. Na kraju ovog puta sve hodače čekala i okrepa, pravi domaći grah. Inače, osječki pješački put traje već 40 godina, a prohodale su ga brojne generacije građana, rekreativaca i planinara.